Župa Svetog Josipa Radnika u Belišću svečano svetkuje blagdan Svete Ane i Joakima u svetištu na Dravi u Bistrincima. Svečanoj proslavi blagdana i ove godine prethodila trodnevna duhovna priprava, a misna su slavlja predvodili fra Petar Cvekan, gvardijan i župnik župe Svetog Antuna Paduvanskog u Našicama, velečasni Ante Lučić, župni vikar župe Svetog Petra i Pavla u Osijeku, te fra Mirko Mišković, župni vikar u Belišću. Na sam blagdan Svete Ane misna slavlja su u 7, 8, 9, 10, 30 i 19 sati. Svečano misno slavlje s početkom u 19 sati predvodit će fra Dragutin Bedeničić, župnik župe Svete obitelji u Osijeku, a po završetku slavlja uslijedit će prigodni blagoslov djece i roditelja. Mogućnost za ispovjed je od 6 do 12 i od 16.30 do 19 sati. I ove godine osiguran besplatni autobusni prijevoz iz Belišća sat vremena prije početka misnih slavlja, a polazišta su parkiralište ispred župne crkve u Belišću i crkva Svetog Stjepana u Bistrincima. Povratak autobusa je nakon završetka misnih slavlja.